Nisi nam puno dao jujiči, u svoje ruke si uzeo stvar. Brazilci dalje moraju ići, šteta bi bila da ode Neymar. Ma nisi nam šanse dao Japanče, to bila je farsa, a ne nogomet. Pa bili smo bolji, čak i bez manđe, i frustriran sad je čitavi svijet. E sad nek ti sude za odluke lude, nek svijetom krenu prosvjedi. Mi samo jednu imamo želju, hrvatska repka nek u finalu Brazilcima se osveti. Hrvatska repka nek u finalu Brazilcima se osveti.